emisiju U ringu donosi vam građanski nogometni klub Dinamo. Dobar dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u borbeno izdanje emisije U ringu. Zašto borbeno? Pogledajte u idućim minutama. Ove nedjelje donosimo ekskluzivan razgovor s hrvatskim tenisačem Marinom Čilićem. Naravno, moramo opravdati i ime emisije, pa smo veliku pažnju dali događanjima u i oko boksačkog ringa, jer nakon žestoke presice Leonarda Pietraja reagirao je Hrvatski boksački savez i dobili smo novog izbornika. Naravno, to nije sve, jer pripremili smo vam još puno toga. Ostanite uz nas idućih 40 minuta. Dramatična, dosad nikad viđena presica Leonarda Pietraja počela je točno u podne, a obračun s mnogima iz svijeta boksa i Pietrajev monolog trajali su skoro 80 minuta. Ono što posebno boli poznatog trenera iz Dubrave je činjenica da bi Filip Hrgović, boksač kojeg je sam otkrio, mogao umjesto njegovog Marka Miluna iz Leonarda otići na kvalifikacije za olimpijske igre. Na kraju meni je interes da još neko od Hrvata osvoji olimpijsku medalju. Ali pustimo se mi ovih priča da će neko osvojiti medalju za Hrvatsku. Molim vas, tih Hrvatstava velikih mi je već dosta, pogotovo u sportu, jer svi oni osvajaju medalje za sebe. A Hrvatska je to platila i Hrvatska ima koristi, hvala Bogu, od toga. A sve je krenulo od Hrgovića Filipa, koji je išao tamo u olimpijski odbor plakat ovom Mateši da njega neko mrzi, ne voli, da mu se neko osvećuje za nekakve situacije koje su se dogodile ovoga, i da bi on trebao ići na ovoga olimpijske igre, na olimpijske kvalifikacije. I naravno, Mateša je nasio na tu priču. On je otišao kod Milana Bandića sa svojim ocem i rekao ukinite sva davanja Leonardu za njegov klub ako bi on ne oprostio ugovor. Naravno da Milan Bandić nije nasio na tu glupost, ali postao ljude da me pita o čem se radi. A on ne zna, i on i njegov odnos ne znaju da je na isti način on trenirao kod mene besplatno godinama. Za istu lovu koju je grad financirao. S tim da sam ja 20 godina prvo sam to sve financirao. Grad financirao i sa tim istim novcima. I on ne zna da, odnosno zna, ali se to prešuti, da oni meni neće ukinuti ništa, jer ja od tih novaca nemam ništa, jer je to namjenski novac koji ide za dvoranu. Pa vi možete dovesti Thompsona, kockice mogu biti ko one na toplani gore. Moraš imati veliku samo na toplani one da se avion ne zaleti, a onda si pravi Hrvat. Pa ne puši to više niko. 1500 karata je prodao. Od 18.000 ljudi koje je trebalo doći. Ali šta je? Zašto se od Leonarda ode? Pa kod mene ne može sportaš otići kod Mateše cviliti. Ne može to. Jer moraš ući u ring, on to zna. I on ne može, on može vama prodavati fore i njima da je on veliki sportaš i da on zaslužen ovo ono, ja to sve znam. Kod mene kad uđeš u dvoranu, svi su isti, gotovo je. Gotovo je sa tvojom lovom, sa autom koji ti voziš. Rekao je hrvatski izbornik i nastavio. Ako postoji u Hrvatskoj jedan boksač koji kaže ja sam bolji od njega, odlično, super, nema problema, ajmo u ring. Ako Hrgoviću je ispod časti doći na prvenstvo Hrvatske, odnosno ako je toliko dobar, onda on treba doći na prvenstvo Hrvatske, to i šamarati i reći, ljudi, smiješan je bio onaj Leonardo i onaj Milun i svi oni, ovoga nisam ni trebao doći. Nema problema, pa onda to nije nikakav problem. Zbog čega bi to bilo poniženje? Međutim, taj momak nije napravio od 2016. ni jedan amaterski meč. Dobiva za to 200.000 kuna godišnje. Preko 200.000 kuna. U cijelom ovom olimpijskom ciklusu, znači do olimpijskih igara iduće godine, on će dobiti preko 1 milijun kuna, a da nije odradio ni jedan amaterski meč. Što ja mislim da treba dati. Ja uopće nemam ništa protiv toga. I mislim da je to zaslužio. Ali je sam izjavio da mu je cilj ući u još jedan olimpijski ciklus kako bi osigurao svom treneru plaću. Ako tvoj trener vrijedi, onda ćeš mu dati svoj postotak, a nećeš se gurat i negdje pokušavati izvući za njega plaću. A dobivaš u profesionalnom boksu, ja sam uradio ugovor i znam koliko je novca dobio u profesionalnom boksu. Olimpijskim zlatom on neće dobiti ništa. Ne puno.
ne puno. Kao što Mavrović kaže, htio je Kličko ići da sebi stavi i da ima i olimpijsko zlato, on nema pojma da je ovo već svoje olimpijsko zlato. Toliko prati boks. Samo je jedno bitno kod mene, moraš ući u ring. Ja na to imam pravo. A ako postoji Marko Milun, koji sada kaže, Marko Milun ima u 3 godine, u 30 mečeva više rezultata nego Željko Mavrović u cijeloj svojoj karijeri. U čemu je problem onda? Uđeš unutra i šamaraš ga i doviđenja. Pa zar to nije? Mi ćemo napuniti. Pa pazite, pogledajte koji je interes ovo. Pa to je moj cilj, da mi napunimo bilo koju dvoranu. Dodaje Pietre kako bi javnost sigurno htjela vidjeti borbu između Hrgovića i Miluna. Ja sam tu, ja ću se boriti, ja sam spreman za svakoga. Kogo želi s menom boksa, ja sam tu, ja ću ući u ring i borit ću se do zadnje kapi krvi. Kogo želi, ja sam tu, eto. A vratio se Pietra i na Željka Mavrovića. Ako on zna toliko o boksu, ja znam koliko je zaradio. Zašto svojih $1,000,000 nije uložio u boks, nego u poljoprivredu? Pa koja budala će ići? Bazi, tolike godine čovjek u boksu. Pazi da se razumijem, on je bio odličan boksač. Ja sam ga volio gledati i danas mogu za njega reći da je boksač. Stvarno bio dobar. Bez obzira što on nije napravio veliki rezultat. Bio je prvak Europe. Svi znate da je izgubio od Lennox Lewisa. I ja znam da je među prvih 10 mogu izgubiti od svakoga. I kada je mene pitao Leo šta da radim, a mene je pitao, je li trebao boks protiv Michael Morera, došao je kod mene u 12 sati u noći da me pita, u strahu sav, ja sam mu rekao, gledaj, meč ti se ne isplati, jer ćeš vjerovatno izgubiti, neš doći nikada do meča za svjetsku titulu. I on je to znao i poslušao moj savjet. I ja se bavim menadžerskim poslom, to je menadžerski dio. Kako preskočiti sve to, doći do Lewisa? On je došao do Lewisa. Za mene je posle Lewisa njegova karijera trebala početi, jer je on odličan meč odradio sa Lewisom. Odličan meč. Danas on krivi svoju prehranu. To je izgovor glup. Znači ti nisi kao jeo meso, pa si ti... Pa nokautirao je Lewis prije tebe 30 onih idiota koji su imali i jeli meso. Šta sad je? Kakvi izgovori? Nisi mogao pobijediti Lewisa i ovako i onako. Mogao si jest pitbullove ujutro, ne možeš ga pobijediti jer je čovjek bio predobar. Propo čovjek. Onda ko vegetarijanac otišao i proizvodio kulene. Još brže propo. Pa je nastavlja Pietra i Mavrović došao u boksački savez i kasnije poželio biti izbornik. A izbornik je Pietraj. Kaže da to radi kao volonter i da što se njega tiče, to ni ne mora više biti. Željko Mavrović je došao u jednom trenutku i rekao da bi on bio izbornik. I sad je svim ljudima u savezu bilo neugodno mu reći da ne može on biti izbornik. Oni dođu kod mene i kažu šta ti misliš o tome, ja kažem, pa kako mi to glupost uopće pitati? Kakav izbornik? Pa di je čovjek? Pa ne može. I oni odu njemu i kažu, Leo je rekao da ne može biti izbornik. Normalno to je lakše, zato što oni nemaju muda reći. Mislim, neugodno mi je bilo, ne da nemaju muda, neugodno mi je bilo to reći. I mene normalno vidim ja, nešto mu sad vrti se on i dođe sad tamo na nekom prvenstvu, mene zaustavi, čuj, možemo popričati, možemo. Čuj, pa nije u redu, ti si rekao da ne mogu biti izbornik. Željko, jesi ti normalan? Kakav izbornik ćeš ti biti? Otkud tebi sa to? Aj mi reci jedno ime nego. Aj mi reci jedno ime boksača sad u Hrvatskoj i u reprezentaciji. Veli, pa ne znam. Pa kako ćeš biti onda izbornik? Pa veli, ti ćeš me naučiti. I ja da te naučim. A šta, ja da sjedim doma, a ti da ideš s mojim boksačima na natjecanja? Pa jesi ti ludi? Pa, i tu se on naljutio na mene. Pa dobro, sam ja neki stručnjak ili nisam? Ako nisam, nađite boljeg. Pa ja sam napravio sve te rezultate. Koliko se ja to moram? Ja znam da je Željko Mavrović legenda. Pa niko ostane to. Na potezu su Hrvatski boksački savez i naravno Olimpijski odbor. Pa dobro, sam ja neki stručnjak ili nisam? Ako nisam, nađite boljeg. Kazao je prije 2 dana Leonard Pietre, a savez je već nakon 48 sati našao novog izbornika. Boljeg ili ne, vrijeme će pokazati. Dugo smo razglabali i na kraju donesena jednoglasna odluka da se gospodin Pietre smijeni, s obzirom da je zaključak izvršnog odbora da je puno naštetio hrvatskom boksu, razvoju hrvatskog boksa. Kaže prvi čovjek hrvatskog boksa i dodaje da je sukob na relaciji Hrgović-Pietre oteo sva svjetla pozornice i da je tome trebalo stati na kraj.
Kako ste vi doživjeli ovu presicu prije nekoliko dana i iznošenje, neću reći prljavog veša, nego svega i svačega, pa čak i jedne plaće Željka Mavrovića, direktora reprezentacije? Pa prije svega, Željko Mavrović i nema plaću od 6. mjeseca ove godine, a izjave ne bi komentirao, samo bi rekao kratko, jasno, direktno, konkretno, da je Leo sam sebe smijenio sa tom presicom. Zvali ste ga, pretpostavljam, kako je reagirao nakon ove odluke? Pa ja sam ga odmah nazvao, jer sam korektan u svakom obliku, imam korektne odnose ne sa njim nego sa svima. Pa ništa, reagirao je tako normalno, smo razgovarali neki 10 minuta. Prihvatio je to i idemo dalje raditi na razvoju boksa. Imamo li možda novo izborničko ime? Pa imamo novo izborničko ime, to je VD izbornik. A to je Dorijan Čalić, bivši boksač, proslavljeni. Znači li to da ste zapravo stali uz Hrgovića? Pa ne znači to. Mi smo i prije donijeli odluku zajedno sa Leom i sa predsjednikom Olimpijskog odbora da Marko Milun ide na prve kvalifikacije, evropske kvalifikacije, na drugu kvalifikacije da ide Filip Hrgović. A ja sam osobno za to da najbolji naš boksač ide na kvalifikacije i ako je bilo ime čije bilo, nama je samo važno da nam donese medalju, ne Hrvatskom boksačkom savezu, nego čitavoj Hrvatskoj. Mislite li da se može sad dogoditi neki scenarij da Pjetra je možda ljut, kaže, e sad ni Milu neće ići na kvalifikaciju? Pa može se dogoditi, što god se dogodi, mi smo spremni na to, ako on ne želi da pošalje Milu na kvalifikacije, to je njegovo osobno mišljenje, on samo može s time naštetiti sebi i svom boksaču, a Hrvatskom boksačkom savezu sigurno neće naštetiti. Jel možda razmišljate u budućnosti, ako se slučajno dogodi ovako nekakva situacija, da se ipak možda napravi nešto što bi publika voljela? Koji prije ono u rimskim arenama ljudi su uvijek voli borbe gladijatora? Zamislite da ste mogli napraviti meč između Miluna i Hrgovića? Pa ja sam još uvijek za to, ako oni žele i mogu da naprave meč ili javni sparing, zašto ne? Ali na izborniku je da odluči o tome, na novom izborniku, ali svi mi volimo da pogledamo dobar boks, dobru borbu i ja nisam uopće protiv toga da njih dvojica prije kvalifikacija odboksaju neki meč ili javni sparing. Prije 10 dana predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora dao je za jedan televiziji izjavu kako podržavaju Hrgovića, da nema on šta boksati nekakve pripremne turnire, sparinge, to je kao usporedio kao da Modrić sad igra neke pripremne utakmice. Jeste se kontaktirali, možda ste se čuli sa gospodinom Matešom? Pa jesam, ja sam se čuo sa gospodinom Matešom par puta i bili smo kod njega i na razgovoru. Ništa nije sporno, mi znamo ko je Hrgović, znamo da ko je Marko Milun, a isto tako znamo da u super teškoj kategoriji jedan udarac odlučuje, što svako zna, i da je to najteža, najopasnija kategorija. Dakle, ko što može nokautirati Hrgović Miluna, tako može i Milun Hrgović. Za kraj ovog razgovora, Hrgović, imali ste s njim nekakve sukobe, razbijanje slika, bila je suspenzija. Za one koji su možda malo slabije to pratili, suspenzija je završena. Pa ja da budem iskren, ja nisam imao nikakve sukobe sa Hrgovićem i Hrgović je nešto tražio od Hrvatskog boksačkog saveza da da pola Leonardove plaće njegovom treneru, što je nemoguće u svakom obliku. To je isto sad da neko uzme vaše pola plaće i dade nekom drugom. Mi imamo korektne odnose, on je bio suspendiran, zato odradio suspenziju mirno i u zadnje vrijeme imamo korektne odnose. Dakle, neki nesuglasica nema, Hrgović je bio naš boksač, ostao naš boksač, kad mislim naše države i Hrvatskog boksačkog saveza i mi mu želimo puno uspjeha u svakom pogledu. Može li Hrgović do medalje ako prođe kvalifikacije? Pa ako on tvrdi da može, vjerojatno može. Što je s Mavrovićem, jel ostaje u savezu? Pa Mavrović je dobit će jednu opomenu, jedan ukor. Da, i donijeli smo na izvršnom odboru da više niko ne može istupati u medije bez odobrenja ureda Hrvatskog boksačkog saveza. Gospodine Bošnjak, puno hvala na ovom razgovoru. Ja se samo nadam da neće biti potrebe za mečem Hrgovića i Miluna, a ako bude, da neće biti predborba Mavrović i Pjetre možda. Pa ja bih volio da bude, iskren da budem,
Hrgović i Milun, a što se tiče Pietraja i Mavrovića, želim im u budućnosti korektne odnose, da se ispriča jedan drugom i da krenemo ponovo da radimo za dobrobit hrvatskog boksa. Hvala i za kraj, naravno, u emisiji U ringu se ovak pozdravljamo. Osim što time vodite brigu o svom tijelu, bavljenje sportom pomaže i u izbjegavanju nasilne okoline. Radi zdravlja, radi socijalnog uključivanja i radi svih ostalih benefita koje sport donosi, mislim da je nepotrebno u biti već i govoriti, već vrapci na grani znaju zašto je to potrebno, ali je problem što ljudi, djeca i mladi i starije generacije to ne primjenjuje. Znači, mi smo oni koji bi trebali ih osvijestiti o tome koliko je to bitno svakodnevno raditi. A da se radi trud u sportu i isplati i da se treba okrenuti zdravom načinu života, na Cvjetnom trgu promovirali su igrači Dinama, koji su najbolji pokazatelj kako se odricanje, rad i trud isplate. Ko dijete sam uživao i toj nogometnoj igri i to mi je bilo sve, ići na treninge, igrati te utakmice, družiti se s prijateljima prije i poslije utakmice, to mi je bilo sve. Ako djeca žele ovoga se baviti sportom, tako da im roditelji bi trebali omogućiti to, jer stvarno ovoga ta prijateljstva koja sklapaju u sportu i poslije stvarno su predivna i za cijeli život. Izuzetno je bitno baviti se sportom. Gledajte, od malih nogu, kogod da se bavio sportom, sigurno da je imao pozitivan način za trošenje svoje energije i viška slobodnog vremena. Tako da od samih nogu bitno je da djecu učimo tome, da djeca imaju neko zanimanje i bez obzira da li će se dalje baviti profesionalno s nečim ili ne, bitno je da su sport od malih nogu. Osim Dinamovaca, Ligu prvaka igraju rukometaši PPD-a Zagreb, koji su kroz svoje primjere djeci objašnjavali zašto je sport pravi izbor. Djeca kroz sport uče kako biti u ekipi, kako sudjelovati, kako se družiti s prijateljima, na koji način. Sigurno da to sve utječe na njihov razvoj i da kasnije su normalni ljudi i da utječe na to da se ne bave nikakvim nasiljem. Pa evo, ova hvale vrijedna akcija je pokazala koliko je bitno ne radi samo radi zdravlja, nego i radi odgoja. I mislim da je ovo dobar pokazatelj kako treba pristupati sportu. Koliko je vama sport pomogao? Pa jako puno, naravno. Uostalom, ostao sam u toj profesiji, to s time od toga živim, tako da naravno da mi je pomogao. A što se odgoja tiče, mislim da je to najbitnije i najviše prijatelja sam dobio kroz sport. Svi oni složni su u jednome, a to je da sport pomaže zdravlju u svakom smislu. Stoga ako se predomišljate, sada je pravi trenutak da krenete u tom smjeru. Kad je Marin počeo s tenisom, zašto s tenisom i sad savjet djeci zašto da se bave tenisom? Pa počeo sam jako davno tenis igrati, evo prije nekih 24-25 godina, ni sam ne znam, kad sam imao 6-7, to uvijek dolazi od roditelja kad pričam s njima, koji su mi bili prvi koraci na teniskom terenu, jer koliko mene sjećanje služi, mislim da sam počeo prve teniske korake čak u Njemačkoj, kad sam posjećivao svoju rodicu koja je živjela tamo i uz nju napravio sam te prve korake, ali iza toga naravno tenis u Hercegovini je bio veoma interesantan, najviše zbog Gorana i bio je taj neki početak tog velikog buma što se tiče tenisa i sva, jako, jako puno djece je igralo tenis, tako da evo ja sam krenuo tim stopama i odmah iz početka sam pokazivao volju za rad i pokazivao sam dobar talent, tako da mi je bilo veliko zadovoljstvo igrati. Naravno, jako je bilo teško, sasvim sigurno, bilo je lijepo i lako se diviti Goranu, ali jako teško je doseći njega i doći do ove razine gdje si već dugo, dugo godina. Pa, apsolutno, ali mislim da ono što, vjerujem, muči i jako puno roditelja, ali i puno tih nadarenih klinaca je to što je svijet nepoznati. Tako da sam i ja u tim godinama kad sam
se razvijao sa 12, 13, 14, 15. Imao sam ja neki dobar nivo tenisa, ali ni sam nisam znao što je potrebno da se napravi iskorak u profesionalnom tenisu. Jer jednostavno nisi ni sam svjestan što možeš i kakve su ti mogućnosti. Tako da uvijek sam se okretao prema tome da se maksimalno trudim, da dajem sve od sebe na treninzima, da slušam koliko mogu naravno svoje trenere i da pratim svoj razvoj koliko god mogu, i to mi je uvijek davalo neku nadu da će jednog dana od toga nešto i biti. Profesionalni sport je užasno težak, profesionalni tenis naravno isto tako. Svi mi koji gledamo na televiziji poznate sportaše, poznate tenisače, njima se divimo, gledamo i želimo ih upoznati, klinci i sve to. Međutim, kako je to kad si osobno profesionalni tenisač, jer ti već dosta zapravo svega, ne mislim tura, nego selfija, autograma, putovanja, aviona, šta ti vredi dođeš u New York pa ga možda ne vidiš i takve neke gradove? Pa mislim, sve to dolazi s tim. Čovjek se navikne naravno sve, ali evo uz tenis koji je moj život, moj posao, naviknuo sam se na sve to što ide i jednostavno znam da je to ta cjelina i znam da i ljude i klince usrećuju ti selfie i fotografije i izmijeniti par riječi, tako da mi uvijek to ne predstavlja nikakve teškoće. A što se tiče profesionalnog sporta, naravno da je težak kao i svaki sport. Vjerujem da ima svojih vrhunskih strana i svojih nekih malih mana, ali to je ono što volim i evo svaki dan se trudim sve više i dalje i nadam se naravno da to što dajem na treninzima da će uroditi plodom na turnirima i sa dobrim rezultatima. Trudiš se sigurno i u braku, kako je u braku? Pa u braku je odlično. Sve ide super, uživam sa Kristinom. Nekako je nama došlo to i prirodno. Bili smo jako dugo u vezi prije i braka, tako da nije se ništa puno toga promijenilo. Ona me i dalje zna pratiti na turnirima, tako da evo, uživamo i nadam se naravno da ćemo i jako, jako dugo uživati. Naletio sam na jednu fotografiju zanimljivu koju si objavio, sad ne znam prije koliko, ali prije 10 godina na Brooklynskom mostu. Sad nakon toga opet slična fotografija. Vjerujem da si ponosan što si naravno i dalje s njom i da vjerojatno za 10 godina još jedna fotografija sa mosta. Pa nadam se da će ići. Bila je lijepa uspomena, to nam je bio prvi put zajednički u New Yorku. Evo, nakon 10 godina smo opet to okrunili i evo, nadam se naravno kroz možda opet nekih 4-5 godina najviše će opet doći US Open titula i naravno da ćemo ostati jako dugo zajedno. Hoće za 10 godina biti neki malac tamo na fotografiji? Pa nadam se da hoće. Marine, jedna još poruka za kraj, dakle svima koji se možda dvoume i roditeljima da upišu djecu na tenis, pa evo, mikrofon i kamera su tvoji. Pa evo, rekao bih svima da je tenis jedan iznimno lijep sport. Prije svega, mislim, prvo uči klince, razvijaju društvene stvari, socijaliziraju se, stvaraju prijatelje, a i uz to mogu naučiti puno toga, od odgovornosti do koncentracije, do raznih drugih vještina koje su potrebne, ali uz sve to tenis je i sjajna igra u kojoj se može i lijepo uspjeti i naravno da nije lako, ali uvijek morate dati sve od sebe, biti ustrajni i vjerovati u sebe i u svoje snove. Marine, naravno hvala još jednom na ovom razgovoru i iskrene čestitke i naravno puno sreće dalje u karijeri. Hvala, hvala vama. Atilija, pouzdana tvrtka, izvodi građevinske radove, vode i grijanja, klimatizaciju i ventilaciju, suhu gradnju i soboslitarske radove, keramiku i parket, adaptacije stanova i unutarnja uređenja. Atilija uređuje za vas. Pevec te poziva u 24 prodajna centra, gdje možeš kupovati do 36 rata bez kamate i naknade. Iskoristi i dodatne pogodnosti uz karticu Pevec kluba. Pevec.
Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća mast od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Herbal Therapy, samo u ljekarnama. Što ste upravo vidjeli nikad nije bilo prikazano na televiziji, a to je samo dio trikova kojima nas je na snimanju počastio Dejan. Obična vožnja davno mu je dosadila, pa već punih 15 godina izvodi akrobacije na motoru. Ja sam među prvima koji je počeo na velikom motoru raditi uopće stunt. Znači, dečki koji su bili, oni su svi na skuterima bili u to moje vrijeme prije 15 godina kad je to bilo. Tako da ovoga nisam ništa znao kako treba motor pripremiti, pa sam gledao po internetu. Iako većini sve ovo djeluje opasno, Dejan nas uvjerava da nije tako. On je imao jednu ozljedu. Imao sam najveću ozljedu odmah na početku. Još nisam ni počeo profesionalno, vozio sam se na prednjem kotaču i prevrnuo sam se i motor je pao na mene, slomi mi ruku. Znači, dan danas još imam unutra željezo i pločice, to je unutra već nekakvih 13-14 godina, možda i više. Sigurnost je na prvom mjestu. Bez zaštitne opreme, kacige, posebne odjeće i štitnika ne sjeda se na motor. A onda vam treba i prilagođeno vozilo. Ne može se s običnim motorom to raditi. Znači, ovi motori su svi modificirani. Tu su veliki lančanici, tu su kočnice duple, zaštite za mašine, sve. Inače, taj motor par puta kad bi pao, gotovo. To bi deklovi spucali, ulje bi curilo i gotovo, nema više vožnje. Dejan nastupa diljem Hrvatske, a gdje god dođe, publiku ostavi bez daha. No nije sam, u ekipi ih je troje, a među njima i jedna djevojka, jedina u Hrvatskoj koja se ovime bavi. Što se tiče ljubavi prema motora, počela od malena i prema svemu adrenalin, sportovi i tome svemu je nekako krenulo od tad, ali moji baš nisu bili, baš im nije bilo drago, pa sam odgađala dokle god sam mogla. A onda je kupila motor, upoznala Dejana i započela s njim nastupati. On je tamo tražio djevojku za tandem akrobacije. Tako polako krenulo. Među vremenu on nabavio quad, pošto je meni isto velika želja bila krenut, početi. Prije Ines nekad je uz Dejana na motoru bila njegova djevojka, sada supruga Matea. Sada ga ponosno prati sa strane. Žena je uz mene od uvijek. Ovoga, i sad imam, znači, blizance. 15 mjeseci su stari David i Lukas. Mislim da ću sve to na njih prenijeti. Tu moju ljubav prema motorima i te akrobacije, da ću ih učiti i sve. Iako supruga Matea voli reći da je nakon poroda otišla u mirovinu, ipak se nekad vrati svoje ljubavi. A naletu adrenalina nismo mogli odoljeti ni mi. Meni je malo i čudno reći da je Vedran Zrnić bivši rukometaš, ali trebamo mu čestitati na svemu onome što je dao hrvatskom rukometu, hrvatskoj reprezentaciji, naravno i Nekseu. Vedran, je prije svega dobar dan i kako je u mirovini? Pa mogu vam reći da je lijepo, malo više vremena, malo nekakvih drugčijih obaveza, ali sam sretan zato što sam ostao u sportu, tamo sam u Našicama, obavljam poslove oko kluba. Pomažem našem predsjedniku Ergoviću koji mi je dao to povjerenje i mislim da se dižemo prema gore, da je klub će biti bolji i treba puno ljudi oko organizacije, zato sam ja tu i to me veseli. Je li već tijelo počelo osjećati ono kad nije svaki dan trening ili ipak se nekako još držite? Pa nije nekako, sad se stalno hoću malo natjera da idem ponovo trenirati, ali mislim da mi treba malo odmora, malo ću odmoriti, možda pola godine, a malo složiti sve dojmove oko toga i onda ću se negdje nešto drugo baciti. Ove konferencije su naravno jako, jako važne, no kad vidimo uspjehe hrvatskih sportaša, možda na opće konferencije ovakve ni ne trebaju. Pa dobro, treba uvijek da educiraju i mlade trenere i neke iskusni ljudi
koji će biti danas na konferenciji da kažu svoja iskustva. Mislim da je to dobro, jer današnji svijet kakav je, mislim da je treba jako puno tim mladima pomoć da vidi kako postati vrhunski sportaš i šta sve treba, kakva sva odricanja treba i šta sve treba uložiti u to. Ovako izgledaju uobičajena jutra brzog klizača u jedinom takvom hrvatskom klubu Meteor. Da se naporni treninzi isplate, pokazuju i medalje osvojene na natjecanju u Budimpešti. Dvije cure su pojedinačne, bila je srebrna i brončana i veliki uspjeh štafete koja je bila srebrna. Jesu li to do sada najveći uspjesi? Pa nisu najveći, ali su u rangu naših većih uspjeha. Jeste li vi zadovoljni? Je, zadovoljni smo ja i svi u klubu. Ovo je zapravo samo početak natjecateljske sezone, je li tako, što vam sve slijedi u nastavku? Tako je, to je sam početak, znači kao što sam rekao, serija natjecanja iz Danubija serije. Nakon toga, poslije nove godine u prvom mjesecu, idu velika natjecanja, evropsko, svjetsko, juniorsko, svjetsko, seniorsko, Europa kup finale. I to je to otprilike. Dosta natjecanja za cijelu sezonu. Puno toga, još ćemo očekivati medalje. Ono što je zanimljivo da je klub brzog klizanja Meteor zapravo jedini takav klub u Hrvatskoj. Da, jedini klub u Hrvatskoj. Postojimo od 98. Brzo klizanje kao sport u Hrvatskoj postoji od 96. I trenutno brojimo 30 članova. Imamo dosta dobar rast članova u zadnjih recimo 2 godine. Smo se dosta povećali. Srebrna medalja miješane štafete prva je Hrvatska u toj disciplini, koja će biti uvrštena i na sljedećim olimpijskim igrama. Bilo je jako usko, na finish line-u su nas zapravo pobjedili, ali u stvari natjecanje je bilo tek trening, jer je sezona tek počela, pa nismo baš bili totalno spremni, ali evo već sad u ovom periodu vidimo da dosta dobro napredujemo ka većim natjecanjima. Ako ste osvojili srebro, a niste bili spremni, što će tek biti kada budete 100% spremni? Ako postoji nešto više zlata, onda to uzimamo. Možemo li saznati razliku između tog pojedinačne discipline i možda ove štafete? Zapravo, koje su neke razlike u treningu i u natjecanju? Pa u treningu većinom vježbamo sve kroz štafetu, znači vježbamo grupno, iako je sport individualan, treniramo ga uvijek kao tim. Znači u utrci štafeta je prede se štafeta odgurajem, 4 klizača na stazi. To je bila mix štafeta, ovo je prvi put na tome natjecanju da je ikad bila mix štafeta i odmah smo osvojili srebrnu medalju, tako da to je, ja mislim, jako pozitivan rezultat i to je to uglavnom. Naravno da je pozitivan, evo čestitka još jednom. Kako ste vi završili ovom brzom klizanju? Znamo da je ovo jedini takav klub u Hrvatskoj, pa što vas je privuklo baš u ovom sportu? Znači ovaj sport sam počeo zapravo trenirati kao zimske pripreme za brzo rolanje, čim se bavio prije. Ali eto, pošto su na rolanju bili malo gadni padovi, ne, ipak je beton, ovdje je led, imamo i strunjače, pa mi se činilo manje opasno. I tako, kroz godine sam zapravo naučio voditi ovaj sport, em zbog svoje atraktivnosti, dinamike. I eto, ostao sam u njemu do danas i ostat ću dokad mogu. Spomenuli ste u brzom rolanju ove teže padove, toga dakle ovdje nema tolikih mogućnosti za to? Ne. Zapravo na većim natjecanjima čak nema ograde, nego su strunjače samo povezane elastičnim konopima, gurtnama, kako bi već to nazvali, tako da se još dodatno ublaži pad. Valentina je uz medalju u štafeti osvojila je pojedinačno srebro u disciplini 500 metara. Do tog uspjeha došla je napornim treninzima. Hladno je, ali dođemo ranije, sat i 15 minuta pa da se zagrijemo, tako da nam na ledu zapravo niti ne bude toliko hladno. Uz zagrijavanje dobro ok. Kako izgledaju treninzi? Što sve prolazite? Pa evo, obično smo ujutro na ledu, ono oko 7-8 ujutro, a popodne imamo neka teretanu, neke kondicijske treninge, bicikliranje i tako. Većinom su tako neki treninzi. Koliko to sve je teško uskladiti sa onim školskim obvezama, fakultetskim? Pretpostavljam, svatko od vas je još u nekom procesu obrazovanja. Da, pa zahtjevno je, ali hvala Bogu, mislim da na faksovima profesori imaju razumijevanja i nekako se, ono, pokušavamo sve to uskladiti koliko možemo i trudimo se maksimalno. Postigli ste veliki uspjeh na ovom natjecanju. Tko su možda najveći konkurenti ovako u Europi i svijetu? Koje reprezentacije su najuspješnije? Pa evo, u Europi su, tu su Nizozemska, Mađarska, Francuska, tako. A u svijetu, rekli biste onak, Azija je tu vodeća, znači Koreja, Kina, Japan su najbolji.
Ima li nekad onih trenutaka kad vam je nekako teško i mislite od svega odustati, više ne možete sve uskladiti, dosta vam je leda, je li vam se to ikad dogodilo? Pa normalno da je, ali nekako uvijek prevladava ljubav prema ovom sportu i naravno uvijek je teško uskladiti sve to sa možda socijalnim životom, sa fakultetom, učenjem, ali uvijek prevlada jednostavno želja za ovim sportom i uspjehom i to je dugogodišnja ljubav. Znači ta ljubav prema sportu je zapravo najbitnije, ono što vas pokreće svakoga jutra. Da, da, svakako. Možemo li možda pozvati neke evo, buduće generacije, vratit ću se do dečki, da dođu ovdje, da vam se pridruže, da nauče ove super trikove klizačke od vas? Pa naravno da možemo uvijek pozvati, samo neka se jave preko web stranice našem treneru Dubrovku Feldinu, on će sve to izorganizirati. Naravno uvijek rado primamo nove članove, što nas više bude, to ćemo i više trenirati i biti bolji. Medalje s prvog ovosezonskog natjecanja dobar su motiv za daljnje ciljeve. Naravno, olimpijske igre, medalje na olimpijskim igrama, o tome uvijek sanjamo i uvijek ćemo sanjati i idemo tamo dok to ne ostvarimo. A mi im želimo puno sreće na putu do olimpijskog trona. Ovogodišnje izdanje utrke Cro Race po mnogo čemu će biti uzbudljivo i atraktivno. Ove godine prijenos utrke moći će gledati stanovništvo na svih 6 kontinenta, što lijepo je našo itekako ide u prilog. Ekipe dolaze iz Australije, Sjedinjenih Američkih Država, Azije, Bliskog Istoka i Europe. Distribucija televizijskog sadržaja ostaje u 190 država u svijetu. Ono što radimo iskorak, znači više nije 10 sati live televizijskog prijenosa, nego je 12 sati televizijskog prijenosa. Utrka kreće s relacijom Osijek-Lipik, Slunj-Zadar, Okrug Makarska, zatim Starigrad Crikvenica, Rabac-Platak i na kraju Sveta Nedjelja-Zagreb. To vam znači 1025 km utrke u 6 etapa na kojima će se natjecati 18 ekipa, od toga 4 ekipe iz World Tour rankinga sa World Tour licencom, najjača startna lista pojedinaca, najjača startna lista ekipa do sada. Zanimljivo je da uz bicikliste profesionalce ove godine kreće i utrka Kids Cro Race na kojoj će se natjecati djevojčice i dječaci u dobi od 9 do 12 godina. Ovaj projekt mora postati pokretač ne samo pozitivnih trendova u razvoju i rastu cikloturizma, nego i u odgoju budućih generacija koje će znati živjeti zdravo, nebitno da li će trčati, plivati ili voziti bicikl, ali uglavnom na taj način kroz fizičku aktivnost i bavljanje sportom želimo stvoriti jednu generaciju koja će upravo imati sve karakteristike koje je gospodin Bandić nabrojao da nam fale. Natjecanje se organizira u suradnji s osnovnim školama na trenažerima koja će postaviti u 7 gradova. Osijeku, Lipiku, Zadru, Makarskoj, Crikvenici, Rijeci i Zagrebu. Trenažeri simuliraju virtualnu utrku pretvarajući svakog natjecatelja u animiranu figuricu, a budući da su svi trenažeri umreženi, svi će natjecatelji imati jednake uvjete. Plan nam je za prvu godinu obraditi 72 djece po destinaciji. Svaki dan, znači niti će krenuti i oni će, spojit ćemo jedan realni i njima vrlo blizak virtualni svijet. Znači svi znamo da su klinci zalijepljeni za te ekrane, pa se malo znoje da ti gledaju. U gradu Zagrebu svaki pobjednik u svim destinacijama dobiva za sebe i za svoje roditelje poziv u naš VIP salon na Trgu Svetog Marka, gdje ćemo u posljednju odradivši posljednju grupu djece imati najbolji rezultat od sve djece obrađene u Hrvatskoj. Imat ćemo prvog pobjednika Kids Cro Race. Zašto taj projekt? Prije svega približiti klincima biciklistički sport, približiti klincima kretanje biciklom u svakodnevnom životu kao primarni oblik, alternativni oblik kretanja po direktivi EU, pružiti mogućnost lokalnim klubovima za jedan headhunting na licu mjesta. Znači dobiti će najtalentiranije, najzainteresiranije dijete, a ono će sasvim sigurno povući za sobom svoje prijatelje koji možda nisu sudjelovali na utrci, a jednako su talentirani. Vjerujemo da ćemo u budućnosti imati problem ovakvu metodu da obuhvatiti svu zainteresiranu djecu. I naravno proslava utrke i svih pobjednika bit će na Markovom trgu gdje će sve natjecatelje dočekati gradonačelnik Milan Bandić. Nije to problem je li grad dao milju ili 2 kuna ili turizam ili spored za šport 3, 5 ili 7 ili 8. Ovo je najbolja promocija naše zemlje. Od naše Slavonije
do Makarske, Istre, otoka, Svete Nedelje i Gornjeg grada 6. gdje pozivam naše sugrađane da nam se pridruži. Ja sam sretan da ovo se događa, a s jedne strane sam malo tužan jer mi nemamo ni jednu ekipu od 18 iz 12 zemalja. A da bi jednog dana imali i mi ekipu, mi moramo ulagati u biciklistički sport. Mi smo zemlja, pa i grad Zagreb koji ne ulaže u biciklistički sport. Mi moramo uložiti da bi nam se vratilo. Bez toga nema, jer od lošeg tijesta i lošeg sira se ne može napraviti dobra pita. Treba proći sve u redu i da se što manje probuši guma, da svi dođu na cilj. Skoro sam rekao da pobjede naši, ali budući da naši nema, onda neka pobjedi najbolji. Nadamo se da će ta prekrasna slika tog sporta, biciklizma i iznad svega naše Hrvatske biti u svijetu prezentirana na onaj najljepši način i želim vam svima puno uspjeha. Stigli smo do kraja, ovo ti je emisija U ringu, naravno vidimo se iduće nedjelje u 13.30. Doviđenja. Emisiju U ringu donosi vam Građanski nogometni klub Dinamo.